Danas, možda više nego ikad dosad, čovjek svojim aktivnostima ugrožava život na zemlji I danas, više nego dosad, postajemo toga sve svjesniji. Utrka za što bržim razvojem ugrožava okoliš na lokalnoj I na globalnoj razini, što se odražava na klimatske promjene, na bioraznolikost, životinski svijet, mora, jezera I šume. Zato je važno da ujedinjeni oko zajedničkog cilja na dobrobit ljudi I planeta učinimo nužan zaokret u našem ponašanju, u našem odnosu prema okolišu I prema prirodi. Ova generacija treba omogućiti razvitak I generacijama koje dolaze. To ćemo postići ravnomjernijim, odnosno održivim razvojem kao jedino mogućim rješenjem. U tom su kontekstu teme ovogodišnje sjednice Komisije za održivi razvoj značajne I za Republiku Hrvatsku, osobito gospodarenje otpadom I održiva proizvodnja I potrošnja. Uspostava cjelovitog sustava gospodarenja otpadom izdvaja se kao prioritet u području zaštite okoliša Republike Hrvatske. Uspostava cjelovitog sustava gospodarenja otpadom, drugim riječima, uspostava adekvatnih okvira I institucionalnih mehanizama u cilju rješavanja problema otpada, kao I poticanja, prevencije, prikupljanja, procesuiranja, obrade, odlaganja I reciklaže visoko je na agendi zaštite okoliša Hrvatske. Hrvatska ima strategiju gospodarenja otpadom I razrađen plan gospodarenja otpadom do 2015. godine. Ti dokumenti obuhvaćaju nekoliko važnih procesa koji se odvijaju istodobno. Jedan od njih odnosi se na sanaciju I zatvaranje komunalnih odlagališta, a drugi na planiranje izgradnje I uspostavu modernih regionalnih županijskih centara za gospodarenje otpadom. Centri će koristiti modernu tehnologiju obrade kako bi se iz komunalnog otpada izdvojile vrijedne sirovine, a biorazgradivi dio iskoristio za dobivanje plina I komposta. Jednako važan proces je sustav odvojenog skupljanja, obrade I zbrinjavanja posebnih kategorija otpada u Hrvatskoj koji je uspostavljen na načelu onečišćivač plaća. Taj je sustav uspješno I u potpunosti uspostavljen I dalje se razvija a obuhvaća ambalažu, vozila, baterije, akumulatore, električnu I elektroničku opremu, jestiva ulja, maziva I gume. Trenutno se odvojeno skuplja oko 20% ukupno nastalog otpada. Važno je istaći da se usporedo razvija I grana gospodarstva koja se bavi upravljanjem otpadom, koja razvija usluge I donosi ekonomsku dobit. Međutim, problem nastajanja krutog otpada I njegovog uspješnog rješavanja neminovno uključuje I modernizaciju proizvodnje kako bi se smanjio udio industrijskog otpada. Uvažavajući takav pristup, u Hrvatskoj je 2009. Pokrenuta izrada akcijskog plana za održivu proizvodnju I potrošnju utemeljenog na nacionalnoj strategiji održivog razvitka. Cilj akcijskog plana je poticati I promicati čistiju proizvodnju kako bi se smanjilo iskorištavanje prirodnih dobara, nastajanje otrovnih I opasnih tvari, emisije u zrak, vodu I tlo, te smanjila proizvodnja otpada na mjestu nastajanja. S tim u vezi, dopustite mi da izrazim snažnu potporu razvoju 10-godišnjeg okvirnog programa održive potrošnje I proizvodnje koji na najbolji način potiče razvoj zelene ekonomije.